Dobar dan svima. Hajde da pokažemo da za n puta n matrice, gdje je neki kon, nešto konačno, dakle u konačno dimenzionim vektorskim prostorima, da važi da je trag AB jednako trag BA, gdje su A i B matrice a, n puta n matrice. Znači, prvo što je bitna stvar, da mi kad imamo trag od A, trag od A je zapravo, suma u ovom slučaju alfa ide od 1 do n to će ovdje namjerno pisati a alfa alfa to je dakle suma dijagonalnih elemenata šta je onda trag od a puta b gdje ima gdje su a i b neke n puta n matrice znači ovo je proizvod matrica to je onda suma alfa ide od 1 do n, a, b, alfa, alfa. Bitna stvar je da množenje matrica nije komutativno, tako da ja ovdje ne mogu tek tako da zamenim redosled, da mogu, onda bih direktno to mogao da vidim, da je trag a, b jednako trag b, ali ovo znam da ne smem da radim. Šta ćemo onda raditi? Pa napisat ćemo definiciju, matričnog množenja, tako da ovo sve mogu zapisati u sljedećoj formi, da je ovo suma neko beta ide od 1 do n, a alfa beta b beta alfa. Znači ovo je standardno, ovaj drugi indeks ovdje i prvi indeks ovdje i kad po tome sumiramo to je zapravo izraz za množenje matrice. E sad ovo ovde a alfa beta i b beta alfa zapravo nisu više matrice već matrični elementi. I ovde, ovde mogu da zamenim redosled, znači ja ovo mogu napisati da je jednako suma alfa ide od 1 do n i ovde sad da zapišem suma beta ide od 1 do n i sad zamenim redosled, ovo je b beta alfa, a alfa beta. I sad, kako su ovo konačne sume, mogu da im zamenim redosled, ne imam nikakvih problema sa konvergencijom, tako da napišemo ovdje suma beta ide od 1 do n, a ovde suma alfa ide od 1 do n, b beta alfa, a alfa beta, i ovo je praktično suma beta ide od 1 do n. I sad šta je ovo? Ovo je ništa drugo do ba beta beta. Odnosno, kako je ovo beta nemi indeks, ja mogu sad zapisati da je to suma alfa ide od 1 do n. Ba A, alfa, alfa i ovo je ništa drugo do trag B, A. Znači mi smo dobili ovdje da je trag A, B jednako trag B, A. Sad hajde da se vratimo za nešto što će biti bitno i što koristimo i u kvantnoj mehanici, a to je šta važi generalno za trag. Za trag važi linearnost. Odnosno, važi da je trag od a plus b jednako trag od a plus trag od b i također važi da je trag od alfa a, gdje je alfa neki broj, da je to alfa trag E sad kad imam te dve osobine, ja mogu da kažem sljedeću stvar. Šta je onda trag od komutatora dve matrice? Dakle, trag od komutatora AB, pa to je trag od AB minus BA. I sad iskoristim ovu prvu osobinu to je ništa drugo do trag AB minus trag BA, a mi smo dobili da u slučaju bilo kojih konačnih matrice iste dimenzije da je ovo isto, dakle trag AB jednako trag BA, znači da je ovo jednako nula. Što znači ako uzmem komutator bilo koje dve matrice, dobit ću matricu čiji je trag nula ako su to matrice konačnih dimenzija. U kad imam matrice beskonačno puta beskonačno, ovo ćemo vidjeti da ne mora prosto da važi. I hajde da vidimo ovo na slučaju Paulijevih matrica. Dakle, mi kad imamo Paulijeve matrice, sigma x je 0 1 1 0 sigma y je 0 minus i i i 0 i sigma z je 1 0 0 minus 1 kao što vidite, sve ove tri Paulijeve matrice imaju trag nula. Suma dijagonalnih elemenata je nula. A mi znamo da su komutacione relacije za Paulijeve matrice, da je komutator sigma alfa sigma beta, 2i suma po gama epsilon alfa beta gama sigma gama i kako praktično kada uzmem dve različite Paulijeve matrice dobit ću neki umnožak treće Paulijeve matrice, a znam da trag od komutatora mora da bude jednak nula, u ovom slučaju matrica u konačno dimenzionim prostorima, zbog ove veze, prosto zato i sve Paulijeve matrice moraju imati trag nula. Ovo slično važi, na primjer, i za Gelmanove matrice, koje sve imaju trag nula, a jednostavno komutiranjem različitih Gelmanovih matrice dobijamo neke nove Gelmanove matrice do na neki umnožak, tako da je priča prilično slična. Toliko za ovaj snimak.